Na Bliskom istoku obilaze svijet, pitamo se kako je moguće da čovjek čini okrutne zločine, misleći pritom da dobro čini i služi Bogu. Ubijanja nadahnuta nečijim uvjerenjima nisu od jučer. Čovjek kao grešno biće može na posve pogrešan način tumačiti ono što smatra istinom i pravednošću. Povijest je to dokazala. Zabluda je bilo među pripadnicima gotovo svih religija. I zato je svjetlo razuma važno u razumijevanju vlastite vjere. Papa Benedikt XVI još kao kardinal Ratzinger napisao u svojoj knjizi Europa da u religiji postoje vrlo opasne patologije i da razum mora nadzirati religiju kako bi je očistio i njome upravljao. Dijalog religija zato je važan za postizanje i očuvanje mira na zemlji, što je zasigurno želja i Boga koji je otac svih ljudi, kršćana i nekršćana, teista i ateista. Sveti Franjo, utemeljitelj Franjevačkog reda, znao je kako razgovarati s onima koji misle drugačije ili koji Krista uopće ne poznaju. Bio je među prvima koji su s uspjehom razgovarali s jednim turskim sultanom. I danas njegovi nasljedovatelji, Franjevci u Svetoj zemlji, nastavljaju voditi takav dijalog i grade mostove mira. Zato je gost ove emisije Vidljivi tragovi dobar poznavatelj prilika na području Svete zemlje koji je i sam živio tamo, a danas redovito predvodi hodočašća vjernika u Kristovu domovini. Poštovani gledatelji, srdačan vam pozdrav. Danas u emisiji Vidljivi tragovi jedan frater koji je 2 godine živio u Svetoj zemlji, ali kaže da nikad nije iz nje otišao. Pozdravljamo fra Miroslava Modrića. Dobrodošli. Lijepo. Kako to da niste nikada otišli iz Svete zemlje, kažete, evo, tu ste sad s nama, ali tvrdite da vi zapravo niste nikad napustili? Pa to je ne samo zbog toga što svake godine 3-4 puta idem dolje, što pišem u pameti, nego Sveta zemlja ima u sebi nešto što nema nijedna druga zemlja. To je da ju je Bog na neki način odabrao, da je sam tu na poseban način se objavio i ko se otvori tomu događaju u tjelovljenoj riječi, kao da se ta riječ na neki način utjelovi u čovjeku koji je tu rođen, zato se ta zemlja nosi stalno sa sobom. Kažete Sveta zemlja, zovemo je Sveta zemlja, ali kako nas suvremena povijest uči, zapravo je to vrlo nemirna zemlja. Zašto toliko nemira? Gledajte, ona je Sveta zemlja, mi je zovemo, ali nisu ni ljudi dole svete, nemojte zaboraviti, nego samo je sveta zato što je za kršćane, što je sveti u njoj boravio. A doista danas se i sa strana sviju triju zainteresirani za to područje, to su kršćani, muslimani, napose židovi, svi je voli zvati Sveta zemlja, jer jedino taj pojam je nekako drag svima. Ne uključuje nikakve antagonizme. Židovi, znate, svojataju je i s pravom. Palestinci jednako tako koji su tu živili s pravom im svojataju. Kažete, i muslimani je zovu problem. Sveta zemlja. Zašto je za muslimana ona sveta? Oni je u biti zovu Palestina, pazite. Ali kad kažete Palestina, tim ste isključili židovsku dimenziju. Židovsku stranu koju zovu zemlja Izraelova, Erec Izrael. Dakle, ako kažemo jedno, onda se sad dijeli je li ovaj dio, je li onaj dio. Palestinci ne, Arapi, Palestinci ne priznaju Izrael. I onda bi tu nastali poteškoća. Kažemo Sveta zemlja, to je čak i šire od područja od Jordana do mora. To zahvaća i dio Sinaja, dio Kraljevine Jordan, Sirije i svega skupa. Eto, to je razlog da ona, da se taj termin sve više upotrebljava. Ali vi ste pitali prvo pitanje, zašto je to tako? Ma pazite, još od najstarije povijeste, ono vrijeme kada je bilo veliko kraljevstvo u Egiptu, ovamo gore, s druge strane u Babilonu, to je bio gotovo most između te dvije stvarnosti, dva kraljevstva. I tako da se uvijek išlo preko toga mosta. Na koja dva kraljevstva mislite točno? S jedne strane Egipatsko, koje, znate da 5000 godina tu postoji snaga. S druge strane Babilon, Mezopotamija, na svijetno područja. I jedini prohodni put, drugo na Arabija, to je bila pustinja, to je bilo uz more. Zato kad su jedni i drugi nadjačali, uvijek se išlo preko ove zemlje. Drugi put uvijek preko ovamo, tako da je uvijek bila to područje koje je nemirno. A s druge strane, ima nešto u tom konfliktu koji
Evo vlada, mi mislimo da je oduvijek vlada. Ovaj konflikt između židova i Arapa, Izraelaca i Palestinaca, bolje bi bilo kazati. Može li se reći židova i muslimana ili vi baš koristite židova i Arapa? Gledajte, ako kažemo židova, onda i Arapa, to je pojam koji postoji prije države Izrael. Država Izrael je relativno mlada, moje godište. Ali kada kažemo, dakle, to je židovi i Arapi. Ali sada je mudrije govoriti Izraelci, jer postoji židovska država koja se zove Izrael, i s druge strane na isti prostor pretendiraju Palestinci. Zato tu je taj sukob. Iako, naravno, u pozadini je sukob cijelog arapskog svijeta koji ne dopušta da jedna zemlja koja je jedan put bila muslimanska, da ikada postane nemuslimanska zemlja. Recimo, to je jedan problem o kojemu se može jako puno govoriti, koji uvijek na snazi, nekada tiho, nekada eksplicitno, jasno. Je li u pozadini onda neki sukob religija ili dvije religije koje ne mogu komunicirati i voditi dijalog? To se ne bi moglo reći. Pazite, židovska država, odnosno Izrael, to nije teokratska država. To nije država u kojoj religija vlada. Jer jedna velika većina, više od 2/3, su ateisti Izraelaca. To nemojmo zaboraviti. Dakle, to je sekularna država. To je sekularna, apsolutno, država. To je demokratska država, oni će radije tako nazvati, jer, pazite, postoji nekakva religijska tradicija, običaj i povijest koje se oni ne odriču, ali oni su ateisti. A s druge strane, imamo Palestince koji su... Dakle, njihova religija, odnosno vjerski predstavnici te religije, nemaju direktan upliv u politiku zemlje. Ne bi se ni to baš moglo reći. Pa oni su u parlamentu, u Knesetu. Njihov sabor zove se Kneset. Oni su u moje vrijeme, dok sam ja dole živio, to je bilo 82. 84. imali 10%. Je bilo uopće ljudi u populacije izraelske, židovske. Danas je već 20%, jer oni imaju jako puno djece. Ti koji se drži vjerskih načela, u njih je normalno imati 10 djece. To je sasvim prirodno. Jer ne prihvaćaju kontracepciju, ne prihvaćaju abortus, ne prihvaćaju nikakvu drugu stvar. Normalno. Zato oni polako preuzmaju vlast. Danas u parlamentu čine 1/3. Gotovo 1/3. Ali, dakle, oni koji su religiozni. Koji su religiozni. I to, oni kažu ortodoksni, to su oni malo naglašenije religiozni. Ali još uvijek ne vode oni vlast. Imaju te dvije stranke koje se jedna socijalistička nazovimo, jedna radnička, jedna je Likud koja je malo drugačija, ali one uvijek onda koriste ortodoksne za prevagu da bi imala apsolutnu vlast. Tako da im daju ustupke. Zato recimo i kod njih imate područja gdje se, kad je šabat, ne voze se auta, na primjer. Zrakoplov nisu sletali. Mnoge su aktivnosti stajale kad je šabat, kad su veliki blagdani. Je li to zakonom uređeno? To je zakonom uređeno. Nije na cijelome području, ali na nekim područjima jest. Jer smo glasoviti Jom Kipurski rat, onaj, to je 73. kada su arapske zemlje napale Izrael, to su upravo tada dogodilo kada su oni morali apsolutni mir poštivati, što je koštalo silno, gotovo im uništilo državu. Znači, iako nisu većina u parlamentu, ipak uvažavaju nekakva načela religije, jel tako? Pogotovo kad je pitanje poštivanje subote. Svakog blagdana su šabata, oni kažu. Ali ima, recimo, vjenčanje. Uopće ne postoji civilno vjenčanje. Automatski se priznaje ovo samo, recimo, vjersko vjenčanje. Tako oni imaju, jer oni se ne mogu od svoje povijeste koja je bitno vjerski orijentirana. Što kažete? Dakle, da se mogu vjenčati samo pred svećenikom, samo rabinom? Samo pred rabinom. I oni koji nisu vjernici? Nema koji... to veze, oni to poštuju. Oni nose često i one svoje kapce koji su toga oznaka koji uopće nije vjernik. To je jedna tradicijska stvar koja je puno dublja od tradicije nego što kod nas ima, ono, samo da je na jednoj formalnoj razini. Jer oni kao da njihovo biće izrasta iz cijele te prošlosti koja je nosila to, osobito od one 2000 godine kad su bili bez države. To je jedino spasilo. Što je s Palestinom? Dakle, što je s tim arapskim svijetom? Što je s njihovom državom? Ovdje ste naglasili, to nije teokratska država. Što je sa njima? S druge strane. Ali ako ćete dopustiti, samo da vam kao da vas uvedem u problem. Gledajte, danas je jedna podjela, jeste li zato da postoji židovska država Izrael ili ne? To je često tako.
I ja to volim kazati tamo ljudima koji se malo u to razumiju, ovu stvarnost. Židovi su još u drugom stoljeću, 136. kad su i Rimljani stvarno u drugom ustanku protiv Rima, kad su Židovi digli na ustanak, oni su i prodali roblje, masakrirali, protjerali. Bilo im dugo vremena zabranjeno uopće pristupiti Jeruzalemu. Njihov grad Jeruzalem su nazvali Elija Kapitolina i niti se više nije zvao Jeruzalem. A područje, zemlju, koja se zvala Judeja, Samarija, ali Judeja, Judejsko kraljevstvo, dakle Izraelova zemlja, preimenovali su u Palestina, Rimljani. A to ime je opet potječe od Filistejaca, opet biblijski narod koji je bio uz more, koji je puno prije nestao, i vratili su samo da zatru ovu tu židovsku svijest da to vaša zemlja, niti vaša zemlja nije, vaš glavni grad se više ne zove Jeruzalem. Zemlja se zove Palestina, jer su i stvarno Rimljane koštali jako puno u tim njihovim pobunama. Tako su i satrali. I sad gledajte, ti narodi koji su tu doselili, to su bili najprije kršćani, do 7. stoljeća, sredine 7. stoljeća bili su samo kršćani. Tako u 7. stoljeću došao je islam koji se širio samo mačem. To bi bilo dobro jedan put shvatiti. To muslimani vjerojatno nerado govore, ali on se širio samo mačem, nasiljem, koji ide još od Muhameda, pa i od Kurana, i ide taj područje da treba silom ostvoje. Zato su 100 godina došli do Francuske, majko mila. Upravo se tako širili. I sad gledajte, tako su zauzeli i taj prostor koji mi zovemo danas Palestina ili Izrael, i mnogi od kršćana, tada su bili samo kršćani. Što je bilo s njima? Izbjegli, ubijeni? Pa ubijani su mnogi. S početka je zanimljivo da je početka prije 50-a godina, recimo 60-a nekoliko kalifa, da su bili prilično tolerantni prema kršćanima. Plaćaju poreze, pokupili smo crkve koje želimo i bili mirni. Ali čim... Što ste mislili po tim pokupili crkve koje želimo? Pretvorili oni su crkve pretvorili u džami ili porušili u džami, pretvorili. Gotovo sve. Mm-hmm. Gotovo sve. I sad gledajte, i sada taj narod koji je vjerojatno mnogi kršćani koji su postali silom prilika muslimani, kao što je u Bosni, mi znamo da islam u Bosni nije došao s neba, nije došao iz Turske. To su kršćani koji su, zato imaju imena, pogledajte koja je prezmena imaju. To su kršćani koji su prihvatili islam. Tako i dole bilo. I onda kako polako se počelo zvati taj narod, ne kao Hrvati došli su u jednu zemlju, i onda su zemlja je po njima dobila ime. Ovdje bio obrnuti proces. Došli su ljudi, što osvajači, što prišli, ono, i on se posljedio sebe nazva Palestincima po zemlju koju nastavaju. To su Palestinci. I sada gledajte problem. 1900. kažemo, početak 20. stoljeća, rađa se ideja među Židovima, razasutim po svijetu 2000 godina. Proganjani na sve moguće načine, gdje su koji puta bili kršćani vrlo neodgovorni, ili bolje reći odgovorni za te zločine. Možete oni polako... li biti konkretnije na što točno mislite? Pa znate, Židove se po svijetu smatralo bogoubojicama. Ljudima koji su im zapreka za spasenje, ljudima koji su izopćeni, ljudima koji u ono vrijeme kada se smatralo da cijela Europa je mora biti kršćanska, dok se nismo oslobodili toga da može svako živjeti po svom vlastu uvjerenju, po slobodi koju mu je Bog dao, imam pravo reći da vjerujemo u Boga ili da ne vjerujemo u Boga, recimo, što muslimani danas ne mogu. Razumijete? I onda kad su se Židovi počeli vraćati u 20. stoljeću, entuzijasti najprije, to najprije po prilici iz Rusije, iz drugih, bilo progonstava, kad su bili vraćali se, pa se ponovno bježali smo progonstvo u 16. stoljeću u Španjolskoj, mnogi su se vratili tada u Izrael, odnosno to područje, pa su opet izbjegavali, jer su i muslimani, tako dalje, isto nisu napuštali. Ali sustavno, što je dovelo do države, oni su počeli u 20. stoljeću se vraćati u tu svetu zemlju. Zanimljivo da Arapi, tada još bila turska država dolje, koja je nastala 1917. Pa moglo bi se reći da su im otvorili vrata iz početka. Čak su im rado prodavali zemlju, smatrali saveznicima. Tek kad su osjetili
da bi zapravo Židovi htjeli vlastiti prostor, vlastitu državu, onda su nastali problemi. Dakle, već oko 1920. počeo taj rat. I ako mi dopustite sad reći ovo, što je, mislim, jedinstveno u svijetu, sada, čija je ta zemlja koju mi zovemo Palestina, sveta zemlja Izrael? Čija? Imate li vi mišljenje? Čija je? Gledajte, naša, ovo, ljudska, je ljudska baština. Ali mi smo ljudi utjelovljeni u svakome narodu. Židovi su protjerani iz te zemlje. I to silno, nasilno. Ubijani silno, prodavani u roblji, to je neviđeno bilo. I cijelo vrijeme se proganjaju. Po meni, oni nisu izgubili pravo na vlastitu zemlju, vlastitu dom. Imaju se pravo vratiti. To je moje mišljenje da to je čak i nekakvim, recimo tako, danas je međunarodno pravo zagarantirano. Da komu ste oteli, morate vratiti. Zašto se sada vraća u svim zemljama postkomunističkim, zemlje koje su komunisti odjeli. Imam pravo na to. Tako i oni imaju se pravo vratiti. Jedino problem je ovo bilo. To je 2000 godina prošlo. Tamo već neko drugi živi. I taj drugi ima pravo na tu zemlju. Ne možete mu ga, poslije 2000 godina boravka, ili recimo muslimani su tu, ili Arapi recimo tako, barem 1500 godina tu, jer su taj pojam Arapi je širi od pojma muslimana. Ima i on pravo na tu zemlju. I sada je u tomu, ekskluzivni Židovi htjeli su sve do ne rijeke Jordana, barem do rijeke, ne priko. Arapi žele do mora. I žele Židove baciti u more. Eto, tu je sad problem. Kako će se riješiti taj problem? Ima li rješenja? Vidite li rješenje? Kakva je trenutačna situacija? Ja ću rad reći što je trenutno nego rješenje, jer svi ti moćnici svijeta i političari kojima ja često ne vjerujem, koji uvijek radi svojih interesa, oni nisu našli rješenje. To je prostor su u vrijeme kad su Židovi dolazili držali Britanci. Francuzi su držali gore malo sjeveroistočnije krajeve i nisu ništa učinili da se riješi problem. Mislim da je onda su granice postavljali prema svojoj želji. Ovo ti je Jordan, ovo ti je Sirija, ovo ti je Irak. Jeste vidjeli da su tamo njihove granice svi kada ste potegli ravnalo. To su radili i radili su svoje interese. Britanci su u svetoj zemlji po meni učinili, propustili prigodu učiniti jako dobra. A propustili su jer su gledali kao što i sve jake sile gledaju samo svoje interese. S jedne strane, s druge strane, oni su sami u Balfourova deklaracija obećali su da Židovi imaju pravo na nacionalni dom. Zašto su Židovi uhvatili i govorili vi ste obećali tamo u Londonu. Međutim, oni su slično obećali Palestincima i vi imate jer su radili. Kasnije se zamirali jednima, pa drugima, pa se bolele da izgube važnost Židova, pa bilo je dobro država, pa ćemo vas dopustiti malo useljavanje. Onda su vidjeli da su muslimani, Arapi ljuti, pa su rekli sad nećemo više, pa su 1929. mislim izdali Bijelu knjigu, zabranjujemo useljavanje samo toliko Židova, jer se bojali da će izgubiti Arape, muslimane u borbi protiv Turskog imperija. Dakle, to je politika uvijek igrala onu, kako mi kažemo, prljavu igru. Tako nije riješen. A sada rješenje, međunarodna zajednica rekla svoje još 47. kad je taj područje podijelila nekako. A ta podjela bila je, eto recimo, toliko nerealna kao što je podjela Bosne i Hercegovine. Sada ovo malo tebi, malo vamo, malo onamo, što je stvarno nerealno. Zato i pokazuje se da to ne funkcionira. To je stalni izvor nemira. Tako doli isto ne funkcionira. Ali mislim da su moje mišljenje sada da su Židovi, Izraelci, volio bih reći, spremniji na kompromis nego Arapi, muslimani. Mislim da bi se odrekli jednog dijela osvojenog područja, povlačili se, ne bi išli na onu crtu od 48. Ali mislim da bi išli dalje, i to su već napravili, bio je. Ovo već zalazimo u politiku, a to je Peres koji je bio tamo šef njihove vlade, koji im je davao ustupke Palestincima, Arapima, muslimanima, ja to nikad ne znam kako ću ih zvati, davao mi ustupke, misli on će se smiriti.
Oni će sad dobit će taj dio, sad će biti gotovo. Sad su dobili autonomiju u Gazi, autonomiju u Samariji. Dobili su na više mjesta jednu samoupravu da će biti. Međutim, pokazalo se to ono što su mnogi znali. Muslimani nemaju granicu u tome. Oni su ovo dobili, sad bi to učvrstili, sad će uzeti još komad. Pa su to učvrstili, pa će ići još komad dalje, dokle Židove ne izbace. Jer to je jedna misa u islamu. Jednom islamska zemlja, jednom, više ne može po njihovom vjerskom stavu ne biti muslimanska zemlja. To je veliki problem. To je silni problem. Problem je uvijek u mišljenjima. Ali gledajte, ali je problem, meni žao Palestinaca, stvarno, mislim da imaju pravo na svoju zemlju. Ali oni vam, kod njih ne znate je li je na prvom mjestu to što su Palestinci, ili to što su Arapi, ili što su muslimani. Nekada je jedna, nekada je drugo, tako da vi ne znate s kim razgovarate. Nisu nikada izbacenoga vođu, jednog predstavnika koji ima jednu stvarnu potporu naroda, pa kaže mi želimo to, to, to i da se toga drže. A to ne ide. Ima jedan termin, znate, kada je Muhammed bježao iz Meke i otišao u Medinu, jer ovi nisu primili u Meki, u Saudijskoj Arabiji, onda je otišao, tamo se učvrstio, Medina ga je prihvatila, a kako je Meka bila jača u ljudstvu, to znači i u oružju, on je s njima sklopio mir, svjesno. Mir koji je na 10 godina. I to je jedna čarobna riječ, 10 godina. Zato, upravo zbog toga, muslimani danas, po vjerskom zakonu, nijedan mir ne vrijedi više od 10 godina. To je maksimum. Zanimljiva informacija. To se ide i za toga prekida se. Upravo to se na njega. Tako je Muhammed sa tim Mekancima, ljudima iz Meke, sklopio savez. I onda, ako ćemo, ako smo sklopili savez, više nema neprijateljstva, sklopili smo mir, nemate razlogu, mi je to oružje. I ovi su polako, bilo prošlo 5-6 godina, da se, šta će nam oružje, mi smo u miru. On je kasnije došao, osvojio, pokupio i ušao u Meku. Eto, taj sindrom, na njega se pozivaju češće političari, gdje uvijek taj, nazovimo ga, mekanski mir. To je traje samo dok nam odgovara. Vi dovršavate doktorat upravo na temu Franjevaca u svojoj zemlji. E sad, recite mi, kako su to Franjevci uopće stigli tamo? Kako oni tamo preživljavaju na tom tako nemirnom području? I kako je uopće kršćanima tamo? Evo sad vidimo kako je teško u Iraku kršćanima, kako je u svetoj zemlji. Je. Gledajte, mislim da sada je već stanje drugačije. Franjevci su dole već 800 godina. Sveti Franje je bio 1219. išao je posjet svoju braću koja je već prije njega dole bila. I u onakvim uvjetima u kojima su Franjevci došli, mislim da nitko drugi nije mogao opstati nego Franjevci. Zašto to mislite? Pa to je jedan poseban način življenja evanđelja. Dominikanci koji su bili su čak prije Franjevaca dolje, povukli su se. Dominikanci su bili u Bosni i Hercegovini, povukli su se. To je isti problem. Šta to ima u Franjevci? Pa gledajte... Talent za dijalog. Prvo, ne, pa, dijalog, nisu oni o tome vodili. Oni su naprosto te druge prihvaćali bez potrebe obraćanja njih. Naprosto su dijelili s njima njihove muke. S muslimanima su dijelili muke. I živjeli su zajedno. Recimo, Sveti Franje to inaugurirao kada je u Egiptu, gdje su se ratovali da mjetu za jedno mala utvrda tamo uz more, u delti Nila, on je 1219. tamo prispio sa križarima. Peta križarska vojska, vojna koja je išla tamo. Pošto misliti, ratuju za jedno mjesto. On ostavlja ove križare, ide na drugu stranu. Pa to je nepojmljivo. Ne, dakle, posve antinasilno. 100%, ali on ima to razloga to biti. On nije to znao tako formulira kao što ste vi rekli, nego sa njega su svi ljudi, djeca Božija.
To je temeljno kod njega bilo. On može biti musliman, može biti loš čovjek, ali on je dijete Božije. Je li to možda rješenje za svetu zemlju? Više tog franjevačkog duha. Pa mislim da su Franjevci tu učinili puno više nego sve te velike sile. I gledajte, Franjo iđe tamo. I sada s druge strane, dobro, tamo je bio jedan Almalek koji je bio, jedan sultan koji je bio dosta u tome slobodan. Ali bilo bi loše da su ga ovi njegovi ubili prije nego došao tamo. Ja sam čula da on s nekim sultanom se nalazio, pričao, kažu neki da ga je skoro obratio. Franjo to imao namjeru ne obratit ga, ne mu govorit mu ljepotu druženja s Bogom koju je on u srcu nosio. On ne obraćat, evo ja samo nudim, evo što ja imam. Evo ljepotu koju ja vidim. On je to radio i nije ga obratio, ali bome su zajedno ručali, odnosno jeli, ispratio ga, zdaroviva vamo. I ne samo to. Nego dopustio. Ti i tvoja braća, kako ih zovu, braća od korde. Dakle, to je korda. Ovo je, to Italijani kažu, ovo je pasa, konapa, odužeta. Dobro, braća odužeta. Samo ti i tvoja braća odužete, možete tu ići propovjedati. Drugi su svi bili isključeni. A kad znamo da se to dogodilo, pa za 1187. Pao je Jeruzalem u muslimanske ruke, tada bi je masakr. Koliko gotovo muslimani ne bi želeli se priznati, to je bilo užasno. Oni svaki ističe kako su križari bili ratnici i ubijali. To nema sumnje, rat se dobija samo ubijanje. Mislim, to je to. Ali što su oni radili izada, to možete sam misliti, kad su jedan put došli poslije stotinja godina u Jeruzalemu, kasnije i druga područja, kako su radili. Tada su porušili silne crkve, poklali mnoge kršćane, uništili im samostane. Ono što nisu uništili, to sve konfiscirano. Dakle, država uzela svoje vlasništvo. Sve. Sve. Je li vas je strah za svoju braću, za kršćane u svojoj toj zemlji? Ne. Ne. Zato što Franjevci su dolje stvarno spremni umrije za to. Evo, sada je u ovom ratu u Siriji samo jedan je poginio. Slučajno, samo jedan. Kroz ovih 800 godina niko nije vodio punu evidenciju. Ima se, znade se, recimo zadnjih 100-200 godina se to znade kada je neko ginuo i gdje je bilo. Recimo, 1860. je više od 5000 kršćana ubijeno u Damasku. Muslimani su i poklali i fratre sve. Tamo na drugim područjima, da to ne ulozimo, gdje su jednostavno cijele samostane poklali po 10-20 ljudi, fratara. Ali ja se ne bojim zato što doli fratri ne idu niti iz vlastite koristi, niti iz vlastite potrebe, nego naprosto služe svetim mjestima, služe kršćanima i služe hodočasnicima. Ako će umrijeti, umro nasilno, umro prirodno, su umro prije. A jesu li ugroženi kršćani na način na koji su to tako sad izravno u Iraku? U Iraku... Jel postoje neka tendencija možda da ipak razmisle o iseljavanju? Mnogi iseljavaju, nažalost. I mislim da nije Franjevaca da bi to sve skupa otišlo. Bogu hvala da je prije stotinja godina je hijerarhija crkvena ustanovljena. Prije su bili samo Franjevci dole od cijele crkve, zato su ono službeni predstavnici crkve u svetoj zemlji. Ali od kad je patrijarhat ustanovljen u Jeruzalemu, tako da jedan dio, sada jedan veći dio te odgovornosti snosi patrijarh i kler, crkveni kler, kako mi kažemo, biskupijski svećenici. Oni nose. Franjevci ostalo uglavnom u svetištima i s kršćanima. Tako da je s te strane lakše. Ali gledajte što se događa u Siriji. U Siriji su upravo nekoliko kršćanskih mjesta koji su tamo negdje malo sjevernije. Tu su došli ti islamisti, džihadisti, kako go hoćete, koji u ime islama ubijaju. Nešto slično, zapravo to isto je to stablo kao što sad rade u Iraku gore. To je ista vrsta ljudi koji to u ime islama ubijaju. Meni to je nepojmljivo, pravo da vam kažem. Da u ime vjere ljude poklat ili polužive ili žive za kapat u zemlju. Kako je moguće to u 21. stoljeću? Gdje je problem? Moramo reći da, vi ste mi kad smo se dogovarali, rekli da su i kršćani imali svoje vrstnih problema u srednjem vijeku, sa jednim pomalo nasilnim pristupom, nametanjem, odbijala se znanost.
Pa je, baš sam čitala prije neki dan kako je zapravo ta evropska kršćanska kultura prošla svoje faze razvoja prema humanizmu, racionalizmu i kako je to zdravo i potrebno. Točno. Možemo li to očekivati u islamskom svijetu, da se to dogodi? Reinterpretacija? Ja se duboko nadam da može i zapravo će morati, inače ovako neće ići. I što se prije to dogodi, to je bolje za njih. Bolje za islam. Jer što duže ostavljate u takvom stanju, dublje upadate, teže se kasnije oprati. Vi ste vidjeli, eto, prije 500 godina samo, ili uopće u srednjem vijeku, kada je bio taj evropski, nekako, naglašeno kršćanstvo, gdje vi niste smijeli reći da ne vjerujete u Boga. Jer to u islamu još uvijek vrijedi. Vi ne smijete reći da ne vjerujete u Boga. Vi ne smijete reći, ja sam bio musliman, sa više to ne smijete. Eno, vidjeli ste u Sudanu, jučer što se kaže... Nema nikakve autonomije znanosti? Nema. Pazite, ne postoji ljudska autonomija. Kad sam bio u Egiptu, baš u ono vrijeme dok je bio rat u Bosni i Hercegovini, tako sam osjetio toliko jednu, naš prema nama Hrvatima. On je znao da sam Hrvat i da vodim Hrvatsko hodošače, tako je sve skupa govorio. Pa sam mu ja rekao, ali kad sam mu htio pokazati, čekaj, kako to, demokracija, kada se demokracije? Pa kako demokracije? Pa zašto imate 10 milijuna tu kopta? Nema i 10, nego ime 4. Naravno, oni hoće da ih ima manji, to su kršćani. Ja kada, zašto ne bi mogla biti to? Pa ako je demokracija, može biti vjerovat u ovo nevjerovat? Kada ne, ne može. Kada, dobro, može li neko reći koji danas vjeruje u Boga, u Allaha tvoga, reći, ja više ne vjerujem. Ne može. Pa kada, čekaj, gdje ste slobode, gdje ti demokracija? Kada, drugo je naša demokracija, drugo je vaša demokracija. Smo to je sabar gume ekobija. Moramo kazati da za nas kršćane katolike znanost nije neprijatelj vjere. Tako? To se promijenilo i to je bila važna promjena. Jer jedno i drugo teže istini. Ne mogu biti kontradiktorni, suprotstavljeni. Recimo, nama se... Znanost treba vjeru, vjera treba znanost. Nama se kršćanima prebacivalo i uvijek se to Galileo stavlja na nos. Giordano Bruno koji je spaljen, inkvizicija, to ono se stavlja, nekako uvijek da je to tako. A zabravlja se da je Galileo bio veliki vjernik, da je sva znanost izrasla iz krila crkve. Dakle, ne bi se tu moglo i da je crkva pre toga, ali cijelo stanje duha je bilo takovo. Tko je onda mogao vjerovati da je zemlja okrugla? Ma dajte. Pa moja majka, kad su išli na mjesec, kad sam pošao, pa daj, dite, ne mogu sa šta govoriti. I sad pa se dođe netko tko vidi dalje od drugoga, počne govoriti. Naroda mora biti oprezan kako će drugima kazati da ga ne skinu. I to je kad u crkvi, među kršćanima, to se dogodilo, bilo je to takvih slučajeva kao što je Inkvizicija, kao što je Galileo, Giordano Bruno i ti drugi koji su platili svojom karijerom ili svojim životom, ali su vrata otvorena. I kasnije se je vidjelo da u biti znanost ne može biti protiv vjere, jer Bog je se utjelovio. A sad ćeš ti dokazati kako, a o tome možemo razmišljati. Da je svijet stvoren od Boga, ma to mi nema nikako. Meni osobno, jer malo znam tu nutrinu fizike, stvaranja, biologije, to nema rasprave da je stvoren. A sada, je li ga stvorio 5 dana ili 55 tisuća ili 5 milijuna dana? To je, pretpostavljam, bitna razlika. Kršćani, katolici, vjerujem i pravoslavci, pristupaju svetim tekstovima tako da ih interpretira. Točno. A toga u islamu nema. Dakle, doslovno. Ali gledajte, to smo i mi dopustili tek poslije ovih iskustava teških i neugodnih. Pa smo rekli... Koliko je opasno doslovce shvaćati bez poznavanja povijesti, konteksta? A gledajte, treba shvatiti recimo u kršćanstvu. Mi svi znamo da je misao, Božja objava, nije istao 2000 godina prije, u vrijeme Abrahama, u vrijeme proroka i kasnije. Kao da se razvijala, da je dobila tek svoju puninu u Isusu Kristu. Zato to ide tako. A gledajte što se tiče interpretacije. Mi smo sretni da imamo ljude koji se bave Biblijom pod tim vidom. Tako da nam svaki put iznose nekakva nove misli, Bog nam je dao, ne gotova rješenja. Evo vam, tražite rješenja svojom pameću. A u islamu upravo to zabranjeno. Vi ste čuli što je papa Benedikt XVI, kad je samo pozvao se neke njihove mislioce koji to misle,
citirao ih je da u Kur'an, u islam općenito, treba ubaciti malo više razuma, malo više znanja, pa da bi se ono što nije važno malo gurnulo u stranu, da bi došlo do onoga najljepšega iz islama, iz Kur'ana. Oni su ga skoro linčovali. Da, sjećam se. Ako to papi kažu, čovjek koji je izvan toga, kako će tek onda onomu koji je unutar te zajednice? Ali pozvani smo moliti. Pa i moliti za braću muslimana možda da se dogodi upravo to. Mislim da tu, recimo, Franjevci, bilo bi mudro i ovo znati, da Franjevci u svijetu i u zemlji ima iskustva kao nitko drugi. Recimo, kada je bio jedan pokolj silni dolje, 1799. kada ono Napoleon je morao se povući, kad je poražen kod Akrija i tako dalje, koliko su ubijali. Onda su bili puno fratara muslimani. U Nazaretu, gdje je jedno važno svetište kršćansko, znate ko je spasio te Franjevce? Muslimani. Otišli su malo gore na severoistok, u jedan grad, Safed, i muslimanske obitelji sakrile unutar svoje kuće i spasili. Dakle, posve je bilo krivo reći sada svi su muslimani džihadisti. To je krivo kao reći svi su ovi loši ili oni. To nema, ne postoji. Narod je loš. Mi vidimo što su Srbi u Hrvatskoj radili. Pa ne možete li da su Srbi to radili, majko. Da nikada gledam na groblje, vidim Srbina koji je poginio za stvaranje ove države. Vidim muslimana koji je poginio za... Dakle, to bi bilo. Dakle, nije to nikod muslimana. Samo što se dogodi. Sada je zbog nekih povijesnih razloga i odluka razloga koje su velike sile donijele Britanci, Francuzi i ostali dole na Bliskom istoku, stvorio se jedan tako raspoloženje fanatizma da ga niti oni sami ne mogu kontrolirati. Vidjeli da je u Siriji sada, u Iraku gore, oni tuku svoje muslimane koji nisu na njihovoj razini nasilja. I zato se sada, prvi put da se sada javno i otvoreno islamski vjernici dižu protiv tih džihadista. Prije su i trpjeli. Nego sad kad je protiv njih vidio da stvarno pretjerao svu mjeru. A što se tiče molitve, ja osobno držim da je, mislim, to je stav katoličke crkve, Bog je naš Bog svih ljudi. I bako, ako bi ja morao birati između lošega kršćana da s njim živim, dobroga muslimana, ja bi radi izabrao muslimana, bez obzira na sve to. Jer je onaj ko vjeran Bogu u kršćanstvu, da ne može činiti nasilje. Ako učine, onda zna, digni ruku, jesa ljudi, oprostaj. Onaj ko se drži pravednosti u muslimanu, u drugome čovjeku gleda osobu, ne trebate se toga bojati. Ali kad podivlja jedan ili drugi, onda se bojite. Ali vratimo se na staro. Kršćani su, Bogu hvala, izišli iz onoga razdoblja kad su mislili da se nasilje može širiti vjera. Prošli su, davno su to ostavili za sobom i dopuštaju drugačijost i različitost kad i nije uvijek ugodno. A muslimani to ne i to će ih koštati silno, to čišćenje, ako ga ne učini što prije. Fra Miroslave, hvala vam na ovom razgovoru. Evo, iskoristili smo ovo vrijeme da biste nam malo pojasnili situaciju na Bliskom istoku. Ali vi ste rekli da fratar mora biti dijete. Još samo to komentirate. Evo, napisali ste knjigu, baš je nekako... Ima puno stranica. Ima Sveta puno. Zemlja, Isusova domovina. Znači, osim što ste djeca, imate puno i energije. Znate što je? Franjo vam je bio jedan čovjek koji je bio veseljak, trubadur. I Bog ga je nekoliko puta, ako malo zvao, onda on nije čuo ili nije htio čuti. Pa on ga da bolešću ga jedan poklapnio. Pa se obratio, pa opet zaborav, pa ga onda malo jače. Onda mu je dopustio da mu uđe u vlastito srce. I to je događaj, onda više nije, Franjo nije više samo svoj, nego je Božji. I to ga više nikad nije napustio, to je bila tolika dubina. I taj Franjo u tom trenutku, u tom svojoj fazi života, toliko je spoznao baš tu utjelovljenu riječ. Dakle, Bog koji je toliko volio čovjeka da je sam postao čovjek. To je nepojmljivo racionalno. Samo ako u srcu ima, onda vide, to je jedina logična posljedica te bezgranične Božje ljubavi. I zato je Franjo volio, sveti Franjo, volio je svetu zemlju,
Volio Isusa kao čovjeka, volio je njegovu majku, volio ono područje gdje je živio. Eto, zato je Franjo volio svetu zemlju, ni za što drugo. Samo što je u tomu vidio tragove Bože nazočnosti. Zato ja. Lijepa jer je draga. Hrvatska zemlja je 100.000 puta ljepša s te strane, ali ona nema ono što ima sveta zemlja. Hvala vam, fra Miroslava. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Ovo je emisija Vidljivi tragovi. Vi ostanite uz naše rubrike Vrata vjere i Radosna vijest. Doviđenja.